U organizaciji neformalne grupe građana iz Bosanskog Petrovca u Bihaću danas su najavljeni prosvjedi građana na kojima se želi skrenuti pozornost na slučaj Azre Bečispahić. Slikom ćemo do Bihaća odakle se javlja Alem Dedić. Upravo tako, Ivane, beba nije koverta, porođaj ne smije biti eksperiment. To je poruka koja se danas šalje sa gradskog trga u Bihaću, a neformalna grupa građana iz Bosanskog Petrovca organizirala je prosvjedno okupljanje koje je počelo prije nekoliko minuta i prema mojoj slobodnoj procjeni ja mogu kazati da se ovdje trenutno okupilo nekoliko stotina građana, što u ovim trenucima imate priliku i da vidite. Priču je pokrenuo tragičan događaj kada je prije nekoliko dana na odjelu porodilišta i ginekologije u kantonalnoj bolnici dr. Irfan Ljubijankić preminula mlada majka Azra Bečispahić i njeno tek rođeno dijete. Pored ostalog, građani žele skrenuti pažnju na cjelokupni zdravstveni sistem u Unsko-sanskom kantonu i teškoće sa kojima se suočavaju građani ovoga kantona. Svim nadležnim kantonalnim institucijama je upućena inicijativa da se porodiljama u zdravstvenim ustanovama Unsko-sanskog kantona osigura pratnja. Evo, ja ću još za kraj dodati da se u cijeli ovaj slučaj uključilo Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona i kantonalno tužilaštvo. Mi ostajemo ovdje, pratimo proteste i sa više informacija javljamo se u našim narednim informativnim emisijama. Ivane.